Dame i gospodo, dobrodošli u sjedište županije. Danas potpisujemo ugovore sa našim poslovnim bankama koji će nam omogućiti da raspišemo i zadnju mjeru za 2021. godinu vezanu uz poljoprivredu. Kao što znate, Bjelovarsko-bilogorska županija ovog trenutka ima 17 mjera aktivnih prema našim poljoprivrednicima, prema našim zadrugama i tvrtkama koje se bave poljoprivredom. Dobar dio je vezan uz stočarstvo, a dio naravno uz ratarstvo. Kad govorimo o tome, najuspješnija naša kreditna linija i najuspješnija mjera županije je sigurno ovog trenutka ipak proljetna sjetva, odnosno kreditiranje iste, koje je za 2021. godinu je besplatna za sve korisnike. I mogu reći da, kada govorimo o tome, 2021. će biti i godina sa najvišim povučenim sredstvima, jer do sada već smo primili rekordan broj zahtjeva, njih 209 u iznosu od 35 milijuna kuna. Međutim, ovom kreditnom linijom koju ćemo raspisati nakon potpisa ovog ugovora, riješit ćemo i pitanje ukupnosti kreditiranja naših poljoprivrednih proizvođača koji se bave stočarstvom. Dakle, ta 17. mjera sasvim sigurno će koristiti našim sugrađanima, a posebice stočarima. Kad govorimo o uvjetima kredita, oni su takovi da je najmanji iznos 36.000 kuna, a najveći 250.000 kuna. Ono što je možda najvažnije u subvenciju same Bjelovarsko-bilogorske županije, kamata će biti do maksimalno 2,2%. Posjetit ćemo jednog kasnijeg poljoprivrednika koji koristi već tu liniju neko vrijeme, da vidimo na koji način zapravo on koristi i da li mu to pomaže u njegovom poslu. Kad govorimo o tim potpornim mjerama, to zapravo znači da Bjelovarsko-bilogorska županija je među onima koji imaju i najveći broj mjera, najveće isplaćene iznose u cijeloj Hrvatskoj i pokriva ukupan spektar kroz, dakle, mogućnost da se javi na nešto od onog što je zainteresirani su naši poljoprivrednici. Mi ćemo naravno to i proširiti za iduće godine, ali veseli me, dakle, da postoji interes za iste. Šta drugo reći, nego da time zapravo pratimo onu situaciju koja je potpuno jasna. Bjelovarsko-bilogorska županija je jedna od najpripremljenijih županija Hrvatske. Da budem precizni, 1/5 ukupnog našeg bruto nacionalnog dohotka se stvara u poljoprivredi. Mi smo i dalje vodeća županija u stočarstvu, proizvodnji mlijeka, ali smo sada i među vodećima ili vodeći u proizvodnji mnogih drugih poljoprivrednih proizvoda, recimo gljiva, u ovčarstvu, u nekim stvarima gdje do sada nismo bili poznati. Mislim da je to ono što treba podcrtati, a sutra ćemo najaviti i nešto što vjerujem da će ući u razvojni sporazum za 5 županija središnje sjeverne Hrvatske, investicija zapravo u jedan agrocentar, ali to ostavimo za sutrašnji dan. Evo, dobar dan svima još jedan put ispred Erste banke. Drago nam je da možemo ponovo biti ovdje na potpisivanju ugovora za ovu kreditnu liniju, slično kao i za kreditnu liniju proljetne proizvodnje. Erste banka od samog početka sudjeluje u suradnji sa Bjelovarsko-bilogorskom županijom i u kreditiranju stočarske proizvodnje na području naše županije. Ovi krediti nisu možda toliko masovni kao krediti za proljetnu sjetvu, ali se ta kreditna linija proteže kroz cijelu godinu i svaki poljoprivrednik koji želi na ovaj način pokrenuti ili povećati svoju stočarsku proizvodnju može se obratiti županiji nakon dobivanja odluke županije, može se javiti u bilo koju našu poslovnicu na području županije, znači Bjelovar, Garešnica, Čazma i Daruvar, i može podnijeti zahtjev za kredit. Što se tiče kredita, znači krediti su definitivno trenutno najpovoljniji na tržištu, što zbog male kamatne stope koje su banke ponudile, a isto tako zbog subvencije koju plaća Bjelovarsko-bilogorska županija. Klijenti su inače vrlo uredni u vraćanju tih kredita, gotovo da ni nemamo slučaj da je neki kredit ode u loše plasmane i da ne bude vraćen, a isto tako većina klijenata koji su nam se obratili sa zahtjevom na kredit zadovoljava uvjete, tako da ne sjećam se kad smo nekog poljoprivrednika odbili u zahtjevu za ovu vrstu kredita. Pozdrav svima, ja vas sve toplo pozdravljam ispred Hrvatske poštanske banke. Mi smo jedna od banaka koja je najmlađa u ovoj liniji poljoprivredne proizvodnje.
Izuzetno cijenim ovu suradnju sa našom županijom i jako sam ponosna ispred svoje banke što svake godine ovo potpisujemo. Mislim da ovo linija koja je kompletno usklađena sa agrorokovima i potrebama naših klijenata. Kroz cijenu svakako klijentima izlazimo u susret, oni su zadovoljni uvjetima, a što se tiče povrata plasmana, evo nakon dugo godina u bankarstvu, ja moram priznati da je ovo jedna od rijetkih branši koja ima u stvari nekako najmanje defaulta. I evo, iz osobnog iskustva mogu reći da u kreditiranju poljoprivredne proizvodnje nemamo u stvari izazova oko teške naplate. Meni je samo drago da je ova linija u cijelosti pomoć našim poljoprivrednicima i drago mi je da sam dio ove priče gdje moja banka može sudjelovati u razvoju gospodarstva ove naše regije. Možete nam reći koliko vam znači kredit, odnosno poticaj za to kojim se bavite? Jako puno, dapače da znači. To je dosta povoljna subvencija, kamata je, sufinancira županija 50% kamate, u mojem slučaju Erste banke 3,65% kamata, 1,8% sufinancira Bjelovarsko-bilogorska županija. To nam je puno nam to pomaže. Da smo išli preko neke banke ili nečega, puno bi bile veće kamate i puno veći gubici. Već ste koristili ranije tu subvenciju? Nisam, ovo je prvi puta. Prvi puta je tu i nisam nikad ni za proljetnu sjetvu koristio. Ali koristili smo subvencije za povrat osiguranja, za usjeve osiguranje, 50% je vraćalo županije unazad, mislim da 2 godine, 2019. i 2020. Malo podaci o OPG-u, koliko tovite, koliko zemlje obrađujete, godišnji tov i kakve su sada cijene, znamo da je na tržištu malo to loše stajalo, kako je sad? Pa o cijenama ne znam što da vam kažem. Kako ja kažem, u zadnje vrijeme, hvala Bogu, nisam imao za prodat junadi na zadnjih 5 mjeseci, pa nadam se da se sad to bude malo popravilo. Nešto pričaju o tome, a mislim da se bude nešto podiglo to. Tovimo godišnje oko 60 komada istovimo junadi, a obrađujemo oko 50 hektara oranice. Nešto livada uz to i višak zemlje, višak žitarica prodajemo. Koliko ovakva pomoć znači ljudima iz ovog kraja? Znamo da je to poljoprivredni kraj, a stočarstvo, nažalost, kao i u cijeloj Hrvatskoj, malo zaostaje, pa je svakako ovaj poguranac jako dobrodošao. Pa sigurno je da je ova pomoć dobrodošla, u stvari svaka kuna je dobrodošla, pogotovo ovako mladim ljudima, vrijednim ljudima koji se bave poljoprivredom, koji su ostali na selu, koji žele živjeti i raditi, proizvoditi zdravu hranu. Ali kad govorimo o Jasminu, on je ne samo poljoprivredni, nego je i uključen u niz aktivnosti udruge kao što su dobrovoljno vatrogasno društvo, bez kojega isto tako mjesto ne može živjeti, kao što su lovci koji su isto fina udruga na našem području koja je vrijedna i sa njima puno surađujemo. Tako da svakako da njima treba pomoći i mi se također trudimo pomoći i kad su u pitanju lokalna infrastruktura, od putnih jaraka, od poljskih putova čak i svega onoga što im možemo pomoći, a naravno i financijski koliko je to u našoj mogućnosti. Drugi smo po vrijednosti i ukupnosti proizvodnje, to se vidi po isplaćenim državnim poticajima, a naravno ovog trenutka naši poljoprivrednici proizvode mnogo toga u ratarstvu, u proizvodnji gljiva, u slatkovodnom ribarstvu i mnogim drugim granama poljoprivrede. Ali tradicionalno smo mi zapravo prepoznati i kao takovi moramo to i ostati u stočarskoj proizvodnji. Dakle, u proizvodnji goveda, ali i u proizvodnji mlijeka. Stoga, naravno, mi imamo niz mjera. Bjelovarsko-bilogorska županija preko 17 mjera potpore prema našim poljoprivrednicima, a dio je vezan i uz stočarstvo, u ovom slučaju uz kreditiranje istoga. Nedraga smo ovdje, danas u Kovačacu, da smo se nalazimo kod Jasmina Komljenovića, našeg domaćina, i da on ovdje vidi svoju budućnost. To bih posebno podcrtao, dakle on je mladi poljoprivrednik, nositelj našeg OPG-a i ova kreditna linija je samo jedan od dijelova ukupnosti potpore koje možemo i trebamo dati da bi upravo mladi ljudi ostali ovdje i da bi imali svoju budućnost u poljoprivredi naše županije.